Prvi korak nakon instalacije SketchUpa, odnosno prije početka samog modeliranja, je da si prilagodimo ovo ovdje radno sučelje, a to ćemo napraviti tako da si uključimo sve potrebne alate za modeliranje. To napravimo tako da na ovom ovdje tu dijelu desnim klikom i pojavljuje nam se lista svih dostupnih alata. Da bi uključili alat, samo kliknemo na neki od njih i taj alat se trenutno tu prikazuje. Mi ćemo sada uključiti sve njih. I evo, sada smo uključili sve trenutno dostupne alate u SketchUpu. Postoji mogućnost da vam se neki alati ovako pojave izvan ovog ovdje dijela. Njih možemo smjestiti, odnosno vratiti ga gore, tako da lijevim klikom na ovo tu plavkasto područje i samo ga ovako tu gore smjestimo. Također mi možemo smještati i pomicati te alate kako nama to odgovara. Ako želimo neki od ovih tu alata isključiti, možemo to napraviti na desni klik. Primjerice, samo opet kliknemo na neki od njih. A ako ne znamo koji je točno alat, primjerice ovaj ovdje nam ne treba, izvučemo ga van i desni klik, lijevi klik na close i to je to. I zadnja stvar koja nam je potrebna prije početka modeliranja je da si podesimo mjernu jedinicu onako kako nama odgovara. To napravimo tako da odaberemo Window, Model Info i tu na ovim Units odaberemo da li recimo želimo da je ona u metrima, centimetrima, milimetrima, inčima i tako dalje. Ja ću odabrati recimo da mi je u centimetrima i možemo odabrati preciznost. Znači hoćemo li na 1 decimalu, 2 decimale, 3 decimale. Po meni u centimetrima su 2 decimale dovoljno, ali ovisno sve koja preciznost vama treba. Možemo evo staviti na 2 i to je to. Kad smo gotovi, samo odaberemo ovaj ovdje gore X. I to je to. Sada smo mi spremili naš SketchUp za modeliranje i možemo krenuti, a to ću pokazati u sljedećem videu.